Kristu, drahé bratia i sestry, srdečan pozdrav. Dragi naši prijatelji iz evanđelskih crkava, dragi naši prijatelji iz katoličke crkve, dragi naši prijatelji iz pravoslavne crkve, vama, kao i svim ljudima dobre volje, želimo od sveg srca srdačnu dobrodošlicu na 30. dolinu blagoslova. I to je ujedno i treća godišnica. Počeli smo tamo negdje 2010. godine u mjesecu svibnju i evo nas na ovim mjesečnim susretima i danas, 25. svibnja ove godine, a naša je želja i velika radost srca da ovako u zajedništvu, zajedno potičući jedni druge, budemo bliže Kristu, budemo bliže jednim drugima, jer tek onda dolina suza može postati dolinom blagoslova. Došli večeras, došli smo zasigurno ovo lijepo zdanje, došli smo, uvjeren sam, i sa iščekivanjem. I ako bilo tko promišlja da čovjek može ispuniti očekivanja vaša i moja, onda se na početku trebamo ražalostiti, jer nijedan čovjek ne može ispuniti naše očekivanja. Ali tu ne stavljam točku, stavljam zarez. Postoji netko tko može ispuniti sva naša očekivanja. On se zove Spasitelj svijeta, Gospodin neka bude svih, Isus Krist, Boži Sin, blagoslovljeno ime njemu. On poziva i još uvijek dođi. Blaženi koji čuje. Vukovar zajedno sa okolinom, ova lijepa naša, u iščekivanju je da umjesto doline suza se dogodi dolina blagoslova. Thank you.
ja se molim. Molim se za mudrost, da, za svoje postupanje, da mi Bog kroz Duhovog Svetog da, kad sutra trebam donijeti 10 odluka, kako da te odluke donesem. Pogledajte, svud oko sebe ljudi pate, nesretni su, nezadovoljni, često pomisli, žive u dolini suza. Žive u dolini suza jer ne nalaze put, ne mogu naći puta da iz nje izađu. Jer su zaboravili da imaju dušu, udaljili su se od stvoritelja. Jedini razlog patnje na ovoj zemlji je udaljavanje od stvoritelja. I što smo dalje od njega, sve dublje, to ne mogu patnje. Ovo je jedini put koji vodi u dolinu blagoslova. Zato jer se ne oslanja na našu tjelesnu, na našu fizičku dimenziju, nego ponovo u nama budi dušu. Oslanja se na našu duhovnu dimenziju. Duše života, ljubavi mir, što dušom našim donosiš mir i snagu da. Ako nisam s tobom s rukom u ruci, ako dodir tvoj ne pamtim, tko sam ja? Sunčan sat na obali pješčanoj, čije kazaljke pokazuju podne, zemlja plodna obilježena tvojim stopama. Tko sam ja? Lađar što brodi na drugu obalu noše nemirom, glasnik tvoju vremenu nad kojim se otvorilo nebo. Tko sam ja? Most od dvaju lukova sazdan s tobom kamenom zaglavnim, sacerdos, utokas za daleke obale. Nebo je sve veće nad nama. Tko sam ja? Jedino što znam, da sam tvoj. Oh,
noći te sačuvati od zamke ptičarske, od smrtnog ponora. Svojim perjem će te pokriti, pod krilima svojim će te sakriti, štit i oklop bit će njegova vjernost. Nećeš se bojati strašila noći, niti strele što leti danje, ni kuge što tumara pokrini, ni pošasti što hara opodne. I padne li uzate tisuća i deset tisuća s desne tvoje, tebi se neće približiti. Samo ako budeš gledao svojim očima, vidjet ćeš plaću grešnika. Da, ti si moje utočište, Gospod. Zaobilaziti ne smije. Tu je, ko da jesi žedan, a nalaziš se pored česme, pa ti onda srce nadimlje se, pa se nebu smije, na stazama drugim duh te sveti grije. Amen. To smo sad smislili. Gospodin Jasmin, biskup protestantsko-reformirane crkve u Torlicima, reci nam nešto ovako poetski, da sve bude poetski. Evo, drago mi je da sam ovdje među vama i dakako pozdravljam ovo što braća ovdje rade, da svjedoče svoju vjeru angažirano u Krista i rade na tomu da se dakle naše vrijednosti prepoznaju u društvu. Živimo u vremenu kada bi nas mnogi ušutkali, živimo u vremenu kada se tako obezvrjeđuju kršćanske vrijednosti, kada se ismijavaju, ja? Ali danas sam na jednom mjestu rekao, mi kršćani smo pozvani svjedočiti svoju vjeru, angažirano ju živjeti i raditi na tomu da naše vrijednosti budu prepoznate u društvu. Evo, to radite vi ovdje u Dolini Blagoslova i meni je drago radi toga. Ja sam siguran da će ljudi koji su otvorena srca prepoznati da mi imamo nešto što drugi ne imaju. Došao si u život tvoj. Thank you.
slijedo što mi kaže. Da vratim se svom ocu u svoj dom. Isus je razlog što živim. Isus, moj kralj je kralj. Isus, sve moje bogatstvo. Thank you.
Zahvaljujemo ti se, Hriste, da si dao svoj život za nas. Zahvaljujemo ti da si ti jedini put, zahvaljujemo ti da si ti jedini koji daje život, da si ti jedina istina. I hvala ti da te možemo upoznati i hvala ti da možemo, gospodine Isuse Hriste, uživati onim blagoslovom koje nam ti daješ. Ja molim za tvoje blagoslov nad svima nama i molim te da sada tvoj mir dođe na nas da budemo odlazili svoje kuće. Molimo za tvoje blagoslov, molimo za tvoje vodstvo u našem životu. Amen. Amen.